Dobar dan, drage učenice i dragi učenici. Dobrodošli na sat hrvatskog jezika. Danas ćemo čitati odabrane ulomke iz dijela Ivana Gundulića Dubravka, koje je po vrsti pastorala. Dijelo je potrebno pročitati u cijelosti i vjerujem da će vam odabrani ulomci olakšati razumijevanje cjeline i odnosa pojedinih dijelova sa cjelinom. Nakon aktivnog rada vjerujem da ćete ostvariti postavljene ishode, a oni su: učenik opisuje svoj doživljaj književnog teksta i stav o njemu, analizira pastoralu Dubravka na sadržajnoj i izraznoj razini, prepoznaje obilježja pastorale na primjerima, tumači alegorijska i simbolična značenja imena, te se stvaralački izražava prema vlastitom interesu potaknut književnim tekstom. Za rad su vam potrebne bilježnica, olovka, te računalo, tablet ili pametni telefon s pristupom internetu i pristup računalnim aplikacijama Flipgrid i Trisider. Na početku pozivam vas na razmjenu ideja. Zamislite da morate napisati dijelom kojim biste proslavili svoj grad ili mjesto. Koje bi književnoj vrsti pripadalo to dijelo? Obrazložite svoj odabir vrste i napišite kratku zamisao o čemu bi tekst govorio. Svoje ideje zatim podijelite s drugima na sljedećoj poveznici: bit.ly / književne ideje. Vjerujem da ćete doći do zanimljivih zamisla, možda neki od vas napišu književni tekst. A sad vas pozivam da pogledate sljedeći video do kojeg možete stići poveznicom i odgovorite nakon gledanja na postavljena pitanja. Kojim se stihovima iz Dubravke Ivana Gundulića otvaraju dubrovačke ljetne igre? I zašto je sloboda postala identitetskom oznakom Dubrovačke republike? Ako ste s lakoćom odgovorili na postavljena pitanja, znači da vam je već dobro poznat književno-povijesni i društveni kontekst nastanka ovog dijela, pa će ovo samo biti za vas ponavljanje. No ipak vas pozivam da malo pogledate ovu ovdje kartu Hrvatske s početka 17. stoljeća nakon turskih osvajanja i odgovorite na dva postavljena pitanja. Tko je u Gundulićevo doba vladao hrvatskim zemljama i kakav je politički položaj imao Dubrovnik? Dakle, u 15. stoljeću, nakon turskih prodora i njihovih pustošenja prostora na kojima su živjeli Hrvati, Hrvatska se malo pomalo stanjivala i smanjivala na ostataka trojednog hrvatskog kraljevstva. Tu vidimo na karti obojeno različitim bojama, ovom svjetlo-zelenom pa još svjetlije zelenom bojom i na kraju samo ružičastom bojom, ono što nazivamo Banskom Hrvatskom. A jedina državica koja je imala svoju vlastitu vlast bila je Dubrovačka republika. Premda je i ona Turcima plaćala danak za slobodno trgovanje njihovim carstvom. Upravo zato Dubrovačka republika u Gundulićevo doba postaje jednim mitskim prostorom slobode, premda je već prešla zenit svoga uspjeha, no još uvijek se nije počelo osjećati tamnjenje njezine slave i zahvaljujući književnosti, glazbi, znanosti, postaje uzorom svim književnicima s područja Dalmacije, a zatim i dolazi do povezivanja hrvatskog sjevera i juga u stvaralaštvu pisaca Ozeljskog književno-jezičnog kruga, koji se također u svojim dijelima ugledaju upravo u dubrovačkog pjesnika Ivana Gundulića. U takvim uvjetima i kontekstu političkih i povijesnih događaja nije čudno što se Gundulić odlučio jednim svojim književnim dijelom proslaviti svoju domovinu i njezinu slavu koja je u to vrijeme uživala među sunarodnjacima u porobljenim dijelovima Hrvatske. Zato na početku Dubravke dolazi ribar iz hrvatskih primorja i pročitajmo kako on
u Gundulićevu tekstu govori o povijesnim događajima. Primorja naša sva uništa sila zbi, Dubrava sama ova vlada se posebi. Po njih svijeh srdita zvijer trči i rži, i grabi ih hita i u nokti ih sve drži. Ovdje čud zle zvijeri nijenoga glasani, nek što sam žuberi tih slavic na grani. Tijem teško nam svime i lele vrh svega, pod jarmom teškime gospodstva tuđega, a blago svijem vami, ki onča sporoda, slobodni i sami sebi ste gospoda. Promislimo tko je srdita zvijer o kojoj govori ribar, koja trči po primorju, reži, grabi i hita. Ovo njezino silovito ponašanje pjesnik naglašava i polisiden tonom. To je naravno Mletačka republika, jer njezin krilati lav na zastavama drži šapu i na kopnu i na moru i u knjizi, i naša je Dalmacija pod Mletačkom vlašću stenjala. Zato Gundulić Mletačku vlast demonizira, a ovu u Dubrovniku idealizira, što vidimo i u sljedećim stihovima. A blago svijem vami, ki onča sporoda, slobodni sami ste gospoda. Ovo je pripovjedanje naš pjesnik iznosi u dvostruko rimovanim 12-tercima, stihovima tipičnim za hrvatsku književnost 16. stoljeća. A u pripovjednim dijelovima ove drame zanimljivi su mu zbog sporijeg ritma i dvostruke rime kojem onda može čvršće povezati. No zanima me još, jeste li zamijetili topos hladnog izvora i proljetnu pjesmu Slavuja koje se spominju na kraju prvog dijela? Na koju vas oni književnu vrstu asociraju? To je naravno pastorala. Sirena, Grižula, Plakir, Venera i Adon. Možete li pridružiti ova imena piscu koji ih je stvorio? Ili pak možda naslov Idile pjesniku koji ih je stvorio? Bukolike, Ljubmira, Tepana i Arkadiju. Tko su ti ljudi i koji su književnih vrsta oni začetnici? Na osnovi ovog poticaja promislimo kako se zapravo razvijala pastorala, koje su je književne vrste prethodile, koje su njezina ključna obilježja i tko je pisao prije Ivana Gundulića u hrvatskoj književnosti pastorale. Dakle, vjerujem da ste povezali imena i nazive ovih dijela i zbirka s njihovim autorima i prisjetili se onog što ste naučili do sad o idiličnoj književnosti, a sad ćemo to prikazati i ovako jednim schematskim prikazom. Naime, sve vrste o kojima je bilo riječi potječu iz grčkog mita o Arkadiji, u kojoj obitava bog Pan okružen svojim mitskim bićima, a to su vile, nimfe, sirene i satiri i satirice. Prve pjesme o tom idiličnom svijetu ispjevao kasnogrčki pjesnik Teokrit u helenističkom razdoblju. On je nazvao tu svoju zbirku pjesama Idile i odatle onda i taj naziv idilične književnosti. A po uzoru na njega onda je u rimskoj književnosti zbirku pjesama Bukolike stvorio Vergilije. On je još svoje pjesme nazivao i eklogama, pa se uz pojam idilična i bukolička poezija pojavljuje i pojam ekloge u istom značenju. Nakon antičke književnosti i povećanog interesa za nju u renesansi nastaje i nova književna vrsta
koja se naziva pastoralom. U njoj su se u hrvatskoj književnosti okušali različiti pjesnici, ali najzanimljiviji su Marin Držić, koji nam je napisao Tirenu, Veneru i Adona, Grižulu i Plakira, te Dominko Zlatarić, koji je preveo talijanskog Torquata Tasso Amintu i prije nego što je on bio objavljen u talijanskoj književnosti pod nazivom Ljubir. I sve to onda utječe na našeg Ivana Gundulića, koji po tim uzorima stvara. Najvažnija obilježja tog svijeta arkadijske, idilične, bukoličke ili pastoralne književnosti možete još upoznati opširnije u natuknicama na enciklopediji HR. A ovdje ćemo sažeti nekoliko tih ključnih obilježja, kao što jest da u pastorali uvijek treba biti prikazan jedan skladan život ljudi i životinja u prirodi, u kojoj vlada vječito proljeće, prepoznatljivo po izvoru hladne vode, zelenim livadama, rasvjetalom cvijeću, pjevanju slavuja. U toj prirodi obitavaju pastiri i pastirice, okruženi vilama ili ninfama. Obično se tamo zbivaju neki ljubavni zapleti koji završavaju sretno ženitbom razdvojenog para. Ponekad u tom idiličnom prizoru pastiri nisu stvarni pastiri seljaci, nego su oni učeni pjesnici samo zaodjeveni u plašt pastira i razgovaraju o vrlo učenim temama. Tako je to recimo bilo u dijelima Marka Marulića ili pak u Petra Zoranića, ako se sjećate njegovih Planina. Dok, za razliku od njih, Marin Držić svoje pastire prikazuje onakvima kakvi stvarno jesu, kao priprosti seljaci zainteresirani za ovo zemaljske radosti. Vidjet ćemo za koji se tip pastira i pastirica opredijelio Ivan Gundulić u svojim dijelu Dubravka. Pročitajmo sljedeći ulomak u kojemu se najavljuje tema. Postavljam vam pitanja sljedeća. Kakvi su ljudi koji obitavaju u hrvatskoj Dubravi? Koji njih vrline rese? Tražite, molim vas, tijekom čitanja potkrepe i zapisujte ih u bilježnicu. Radmio, ti si doć mudro obro, prijatelju, po cijeni od mjesta gdje dobro gosti su primljeni, jer otkad najprije niče ova Dubrava i otkad se obastrije slobodnijim plotom sva, vjera u njoj krepak stan i nađe i steče, s kom je svaki slobodan od sile najpreče. Tim goste, kad sreće donijete prijatelja u ovi dan najveća kad su nam veselja, pastijeri kad hode u skupu općinu, prislatke slobode slaviti spomenu, najljepši kad pastir s najljepšom od vila združi se i napir družba im gremila, tanci se hitaju i poju tu i pjesni i igre igraju razlike s ljuvezni. Tim slidi me, prijatelju, jer bih ja uzeo u općinu veselju da si i ti veseo. Vjerujem da ste zamijetili da su to gostoljubivi i slobodoljubivi ljudi, da su krepki i veseli. Trenutak u kojem ih zatječemo je trenutak pripremanja vjenčana najljepšeg pastira i pastirice, uz koji se pjeva i pleše u sveopćem Upoznamo sad i ovog pastira i pastiricu. Pročitajmo ulomak u kojem su oni predstavljeni kao glavni likovi. Razmislite kako ste ih doživjeli. Djeluje li vam možda malo ukočeno i zašto? O Dubravko, sej Dubrave jasna dzoro, svitli ure su od ljepote tve gizdave, gdje su rajski zraci, gdje su? Dan nesviće, moje zdanice,
Ni mi sunce sija s istoči, istok čelo bio dan lice, a me sunce tve su oči. Dubravka, lijepe vile druge moje, eto istječe zora bijela, dan čestiti svanuje, naresimo vijencim čela, nakitimo cvjetkom vlase, splatno u slatke pojuć glase. Naravno, govor i Miljenka i Dubravke izrazito je ukočen. Vjerujem da ste ih i vi tako doživjeli, da je način na koji se udvaraju jedni drugima jako udaljen od načina na koji se udvaraju danas mladići djevojkama, način na koji sklapaju ljubavne veze. A to je zato što, naravno, Ivan Gundulić ne opisuje stvarne ljubavne odnose, nego preuzima iz književnosti način na koji se u to doba pjevalo o ljubavi, a to je, naravno, petrarkistički način pjevanja. Pa mi onda vidimo da je naš ovaj Miljenko zapravo preodjeven taj plemić koji mora sačuvati svoje dostojanstvo u govorenju i ne može se odati ljubavnoj strasti, pa mu je govor izrazito uzvišen i ukrašen mnogobrojnim ondašnjim poznatim stilskim figurama i motivima petrarkističke lirike. Pa je Dubravka nedostižna zvijezda, danica, jasna zora, svjetla, obasjava pjesnika rajskim zracima. Ona je njemu kao sunce koje sjeva s istoka i njeno čelo i lice su mu dan, a sunce su mu oči. Tako pjeva Miljenko o svojoj voljenoj Dubravki, on dakle ne izriče svoje neke istinske osjećaje, jer to niti nije svojstveno književnosti onog vremena, da ona nudi osobna iskustva pjesnikova, nego se pjesnik treba dokazati kao onaj koji je sposoban oponašati dobre uzore i po tome se je dokazivao kao uspješan pjesnik. Dubravka je s druge strane oslikana kao tipična vila, koje pleše u zajedništvu sa svojim drugaricama s kojima se naresila vijencima po čelu i slatko pjeva u skladnom zboru, što je naravno opet jedno tipično prikazivanje za onodobnu književnost i time se Ivan Gundulić potvrđuje kao tradicionalan pjesnik kojemu je cilj oponašati, a ne stvarati nešto novo i autorsko. Ovdje imamo još jedan ulomak u kojemu se pojavljuju likovi satira i satirica. Zanima me po čemu vidite da se njihov razgovor razlikuje od govora Miljenka i Dubravke? I zašto su satiri ušli u ovu pastoralu? Koja je njihova uloga u dijelu, ali i uopće u književnosti? Vuk, ako ti se u kose ma ruka uplete, poznaćeš što nose te riječi proklete. Stojna, kozju ako tu bradu razmršat ja počeh, poznaćeš ko stadu tuđem te nosi grijeh. Vjerujem da je vama ovaj ulomčić bio komičan. Naravno, izdvojen iz konteksta dijela, ne možemo ga u potpunosti razumjeti, no likovi satira i satirica u cjelini pastorale imaju zadaću nasmijavati gledatelje i donositi zavrzlame i jedan prirodni govor i ponašanje koji si plemići i plemkinje nisu mogli dopustiti zato što su morali ostati dostojanstveni u svojim ulogama. Pa većinu zapleta u samoj strukturi dijela nose upravo satiri i satirice, koji se i odaju hedonizmu i užicima i razno raznim spletkama. U središnjem dijelu ove pastorale događa se nepravda. Naime, Ljubra govori, što spovjedaš o Radmile, pravi uzrok nam je od svila, najgrđem sprike sile, najljepša je dana vila. I Miljenka ciče toga, ki Dubravku sam dostoji, ko najljepši mjesta ovoga, ako nije
za umrijet stoji. Doznajemo da je zbog neke vanjske i više sile oduzeta Dubravka Miljenku kao najljepšem od pastira i data je najgrđem. I zbog te nepravedne odluke Miljenko samo što nije umro. Ono što je ovdje zanimljivo i mogli bismo si postaviti pitanje zašto se Miljenko nije zauzeo za svoju voljenu, nego je samo zbog nje naricao. Je li to zbog toga što je u tradiciji petrarkističke lirike upravo takav i zaljubljeni kojeg prikazuje ondašnji pjesnik, pa je zbog toga u nemogućnosti djelovati aktivno. Sama zavrzlama razriješena je u trećem činu i pročitat ćemo stihove u kojima je prikazan taj kraj dramskog sukoba. Zanima me hoćete li uočiti tko je utjecao na sretan dramski završetak. Je li to se provodi ovaj Miljenko o kojemu smo govorili ili je drama ipak završila na neki drukčiji način. Pronađimo potkrepe u tekstu. Od pastira družbe naše do najmanjih pastirica, vjerenik se grdan zvaše Dubravka vjerenica. I redovnik vješe tima u Lerovu crkvu uljezo, da bi od vjere među njima vjetku vječni vez zavezo. Svetili što najprije pobičaj davnjoj čini, hoja Lero de Lorije, vapijaše vas puk ini. Jagančić se bez biljega u žeravi živoj spraži, što rađa zemlja od svega prikaza se plod najdraži. Al na ognju plan potamni, pod nami se tlo ustrese, crkva od groma bukom zamni, a stup Lerov znojaše se. Nadošast je Miljenkovo, prista trešnja, gromnja umuknu, prosvjetljenje, oganj novo uze i u čiz plamen buknu. Pa što smo zamijetili? Što se zapravo dogodilo? Vjerenik o kojemu je bilo riječi koji je oduzeo Miljenku prednost, Grdan, ulazi u Lerov hram, a Lero je slavenski bog ljubavi. I tu uočavamo težnju Gundulićevu da u hrvatskoj književnosti oživi slavensku mitologiju, jer osim Lera spominje još neke slavenske motive kao što su Dodole ili Dolorije i općenito Dubrovnik koji je dobio ime po dubu ili hrastu, tipičnom slavenskome drvu. I time on u prvi put u hrvatsku književnost uvozi takozvani barokni slavizam, koji će onda preuzeti i Lirci u 19. stoljeću. Znači, Grdan i Dubravka kao vjerenica ulaze u Lerovu crkvu i tamo se trebaju vjenčati. Pjevaju se pjesme bogovima, prinosi se žrtveni jaganjčić, ali bogovi nisu zadovoljni. Naime, sveti oganj se ugasio, potamnio je, zemlja se zatresla i grom se prolomio nebom, a Lerov se stup znojio. Tu vidimo mnogobrojne motive iz slavenske mitologije, zato što u slavenskoj mitologiji je bog sunca se čuva u vatri, u ognju, svetom ognju. O tome ste naučili nešto kad ste čitali onu bajku kako je potjeh tražio istinu. Zatim se zemlja zatresla, to je nešto svojstveno Dubrovniku onog vremena, jer tamo su bili jako česti potresi, pa u jednom od takvih potresa se u 17. stoljeću i Dubrovnik cijeli porušio. A onda se još prolomila i buka groma, a znamo tko udara strelicama ljude i gromom ih plaši. To je bog Perun, dok je naravno bog ljubavi Lero se preznojio zbog nepravde koju je vidio. I naravno da se cijela družba, pa i redovnici, zbog toga preplašila i promijenila svoju odluku. Dozvali su Miljenka, prestao je taj potres, gromovi su umuknuli,
Oganj je ponovno zasvijetlio i time pokazano tko je taj kojemu je Dubravka namijenjena, koga vole bogovi. Tu naravno vidimo i neka alegorijska značenja, jer i imena svih likova su prenesena. Cijela drama često se tumači kao jedna politička alegorija u kojoj je Dubrovka zapravo grad Dubrovnik, Miljenko je miljenik vlasti, miljenik bogova, miljenik ovoga tradicije, a to je plemstvo, dok su Grdan i njegovi sljedbenici zapravo bogati građani koji su u to vrijeme htjeli se domoći vlasti zahvaljujući svome bogatstvu. A Gundulić to vidi kao zadiranje u tradicionalne vrijednosti. Ovdje vidimo jednu drugu zanimljivost na izraznoj razini, a to je da se pjesnik služio smercima koji su sad malo živahni kao stih i omogućuje jedno dinamičnije iznošenje događaja. Osim osmeraca i dvanaestereca, pjesnik se služi i nekim još kraćim stihovima u drugim dijelovima drame. I kad je tako sve sretno, zahvaljujući bogovima završilo, takav završetak nazivamo Deus ex machina ili bog sa stroja, jer nije dramski ni na koji način motiviran, bogovi do tog trenutka ne igraju nikakvu ulogu u dramskoj radnji, može se početi slaviti završno slavlje. Na tom završnom slavlju, redovnik izgovara himnu slobodi koju smo slušali na početku današnje lekcije, zato što je on taj koji je prekinuo ovu nepravdu. Pastiri pokli svi i riječima i dijeli, sva smo veće u crkvi činjenja dospjeli, još vrši trijepije da se blag dan resi, što činit ostaje pod vedrijem nebesi. I svih tijem usti u skladu jedan glas, ovako iz usti i klikni večeras. O lijepa, o draga, o slatka slobodo, dar u kom sva blaga višnji nam Bog je do. Uzroče istini od naše sve slave, ures su jedini od ove Dubrave. Sva srebra, sva zlata, svi ljudski životi ne mogu biti plata tvoj čistoj lipoti. I nakon toga uz redovnika cjelokupni skup satira i satirica, pastira i pastirica priključuje se ovoj zborskoj pjesmi. Zato i djelo ima i određena obilježja pjevane drame ili melodrame koja nastaje u 17. stoljeću i iz nje se nakon toga razvila opera. Na kraju sintetizirat ćemo o čemu smo danas govorili, što smo uočili čitajući ulomke. Ponovili smo i potvrdili da je ovo djelo pastorala, prikupili su mnogobrojne dokaze, da se bavi tipičnom temom za pastorale, a to je su vjenčanje najljepšeg pastira i pastirice u Dubravi. Djelo je strukturirano dramski u tri čina, koji imaju tu dramsku napetost, priprema za vjenčanje, Grdana koji potkupljuje suce, premda se on ne pojavljuje kao lik u tekstu, i boga Lera koji presuđuje u Miljenkovu korist, s idejom da je ljepota potvrđena u pravednosti i istini. Raznoliki su stihovi, ali prevladavajući osmerci i dvostruko rimovani dvanaesterci i mnogobrojne stilske figure, među kojima je nam ovdje najzanimljivija alegorija, pa ćemo još malo više o njoj reći. Naime, mnogobrojni književni povjesničari vide u imenima likova alegorijsko preneseno značenje, da su oni okamenjeni simboli
pojedinih sloja. Dubravka Dubrovnika, Miljenko Dubrovačkog plemstva i Grdan bogatog građanstva. Dubravka od riječi dub je nastala slavenske za hrast, Miljenko od riječi miljen, omiljen, koga dakle vlast voli, i Grdan koji je ružan zbog toga što spletkari i želi plemstvu oduzeti vlast. Jeste li u potpunosti razumjeli ovo djelo i u kojoj mjeri možete primijeniti vještinu analize teksta, provjerite odgovarajući na ova, na ove tvrdnje, sa da ili ne. Ako nešto uvidite da niste u dovoljnoj mjeri svladali, uvijek se možete ponovno vratiti ulomcima, a naravno i proširivanju znanja o tekstu čitanjem dijela u cijelosti, što svakako preporučujem da učinite na portalu e-lektire. A oni koji su skloni kreativnom izražavanju, pozivam ih da se priključe naše zajedničkoj stvaranju zajedničke galerije inovativnih kazivanja himne slobodi. Evo sad dok smo zarobljeni u samoizolaciji, vjerujem da svi više cijenimo svoju duhovnu slobodu. Možda tijelom ne smijemo izaći iz ovih prostorija u kojima boravimo, ali duhom smo slobodnići gdje god želimo. Stoga molim vas, snimite se, možete snimiti poruku o slobodi i podijelite ovdje na zajedničkom Flipgridu, da upamtimo ova vremena u kojima smo živjeli i povežemo ih sa Gundulićevim vremenima, koja su također bila vremena za pamćenje. Srdačan pozdrav, do novog gledanja!